Savjetovalište. Utjecaj krize i financijske nesigurnosti na obitelj, djecu i mlade. Naslov je tribine nedavno održane u Matici Hrvatskoj, a riječ je o suradnji Centra za psihološku pomoć TESA i Odjela za školstvo Matice Hrvatske. Dakle, sudjelovali su psiholozi, moja je gošća danas jedna od njih, Tanja Dejanović-Šagadin. Naime, znam da teme koje poslije plasirate na tribinama zapravo proizlaze iz nekakvih vaših kontakata sa ljudima koji vam se javljaju u centar. Tako je, Psihološki centar TESA je udruga psihologa koja se već 20 godina bavi psihološkim savjetovanjem građana i tu prije svega imamo telefon za psihološku pomoć gdje se svi zainteresirani građani mogu javiti na naš broj telefona 48288888 svakim radnim danom od 10 ujutro do 10 na večer i na našem telefonu uvijek je dežuran psiholog koji može pružiti jedno psihološko savjetovanje telefonom. Također građani se javljaju i putem interneta, putem kontakt formulara na našoj stranici www.tesa.hr i postavljaju upite na koje također odgovaraju psiholozi. Imamo naravno i psihološko savjetovanje uživo i neke druge projekte kojima se bavimo. Kroz to svo naše iskustvo nama se uglavnom iskristaliziraju teme koje s kojim poslije izlazimo u javnost, kao predavanja ili nekakve tribine i radionice. Pa je tako između ostalog, obzirom na veći broj poziva i upita vezanih za ovaj baš dio financijske nesigurnosti i problema psihičke prirode koji su izazvani zbog krize, smo zapravo održali ovo predavanje u Matici Hrvatskoj. Dakle, u današnjem savjetovalištu govorit ćemo o temi koja je proizišla iz rada psihologa u Centru za psihološku pomoć TESA, a naslov je Utjecaj krize i financijske nesigurnosti na obitelj, djecu i mlade. Koliko se o toj temi razgovara unutar članova obitelji? Ono što je naše najčešće iskustvo je da se u obitelji ili ne razgovara uopće o temi krize, znači na neki način roditelji tako pokušavaju zaštititi djecu od toga, što opet nije dobro jer dijete osjeti nelagodu i osjeti neku napetost recimo u zraku u obitelji, a ne zna o čemu se radi, pa tako strah zapravo tjeskoba postaju veći. A s druge strane u obitelji imamo situacija da previše zapravo razgovaraju o krizi, najčešće to nije direktno upućeno djetetu, nego oni između sebe puno razgovaraju ili koriste dijete kao nekoga kome naprosto istresaju sve svoje teškoće, probleme i ono što ih muči. I ne računaju na to da je djetetu važno da osjeti se zaštićeno u obitelji i na neki način da ga je važno ne kontaminirati sa nekakvim lošim stranama života. Djetetu je potrebno isto tako da vjeruje da je život pravedan, da postoji nada, da roditelji prije svega imaju kontrolu nad onim što se u obitelji događa, da bi se osjećalo sigurnim i zaštićenim. Pa onda je ova varijanta nerazgovaranja ili pretjeranog razgovaranja gdje roditelji istresaju sve bez ikakvog razmišljanja, za dijete zapravo nije dobro. Potrebna je jedna optimalna, recimo, nekakva razina razgovora. Koliko u publici bilo iznenađenja zašto ta tema i na koji način joj priči? Pa na svu sreću u publiku dođu uglavnom oni ljudi koji su zainteresirani za temu, tako da negdje naše iskustvo, kako je većina u publici zapravo bila ljudi iz područja odgoja i obrazovanja, njihovo isto iskustvo jest da je tema krize prisutna u njihovom radu. Znači da su učenici isto tako negdje u školama pokazuju jednu opterećenost tim svim i da se i njihove obitelji isto tako sve više osjećaju posljedice krize i sve to više zapravo se i prenaša na djecu. Kad kažemo djeca, to je raspon godina od do, pa možda da o tome razgovaramo, da li je roditelj taj koji treba započeti taj razgovor ili odgovoriti na pitanje djeteta. Kako razgovarati sa srednjoškolcem, kako s onim koji ima 7-8 godina? Naravno da razgovor treba prilagoditi uzrastu. Dakle, mi kad govorimo o djeca, govori se o djeci, mladima, adolescentima, znači negdje svim ovima za koje se roditelji brinu. Djetetu koje je malo je zapravo ovaj dio negdje važno prilagoditi razgovor njegovim
mogućnostima uopće shvaćanja. Jel? Ali isto tako je važno odgovarati na pitanja djece ima kojeg ona uzrasta bila. Dakle, ako dijete postavi neko pitanje koje je vezano za tu temu, onda je zapravo važno u tom trenutku razgovarati s djetetom i vezati, u svakom slučaju razgovarati s djetetom o njegovim iskustvima, kako je njihovo iskustvo, što je ono što njih zanima zapravo u tome, što je ono što su oni čuli. Jer često u školi čuju nešto od vršnjaka vezano za to, ili neko izgubio nekakav posao, ili je neko od vršnjaka ima nekih problema u kući zbog tako nekih stvari, oni pričaju između sebe ili imaju neke komentare na ovako političku ili financijsku situaciju u zemlji. I onda je važno zapravo čuti od djeteta što je ono čulo po pitanju toga, što je iz tog zaključilo, koji su sad njegove pitanja vezano za obitelj. Jer su katkad ta pitanja, posebno kod mlađe djece, mogu biti izvan nekakvog realnog konteksta. Tipa da čuju da se nešto dogodilo u obitelji nekog djeteta u razredu i da zbog tog smatra će se to dogoditi i njegovoj obitelji, mada nema realnih, mislim, ljudi imaju stabilan posao, nije ugrožen, nisu im ugroženi prihodi, a dijete se i dalje brine zato što viđa takvu situaciju sa svojim vršnjacima. Tako da što su djeca mlađa, zapravo oni su češće nekako tjeskobniji, a da ne znaju zbog čega. I gledaju televiziju mnogo puta bez prisustva roditelja i sami donose zaključke za nešto što možda i ne mogu shvatiti. Tako je, njima to gledanje televizije i vijesti i svih ostalih emisija zapravo bez nekakvog objašnjavanja od strane roditelja može biti prilično zbunjujući i mogu svakakve zaključke donijeti i prilično onako iskatastrofirati situaciju, dobije veće razmjere no što ona jeste ili sasvim onako nerealno doživjeti. A s druge strane, ono što je isto problem kad gledaju televiziju u prisustvu roditelja su katkad roditeljski komentari koji ne obraćaju pažnju na to da je dijete tu. Gdje se jako, recimo, galami na ono što se događa ili se, ne znam, psuje na komentare nekakve televizijske ili se daju opet nekakvi ovi katastrofični komentari, sve propada, dosta je i tako, neće to stati. Ovakve nekakve stvari gdje dijete zapravo doživljava da je situacija ozbiljnija ili jako ugrožavajuća, što možda roditelju niti nije takva situacija, nek se on samo na neki način ventilira ispred djeteta, što je zapravo vrlo važno, ne raditi, ne ventilirati se ispred djeteta, nego djetetu slati poruku da imamo nekakav plan za rješavanje situacije, ako ga nemamo da ga stvorimo, da dijete zapravo bude upućeno na neki način da roditelj ima kontrolu nad situacijom i da će se za njega neko brinuti u toj situaciji. S druge strane, ako uzmemo razdoblje adolescencije, mnogi od njih će reći da ih te teme naprosto ne zanimaju. Oni su okrenuti vršnjacima, ljubavi, nekakvim drugim stvarima, pa ne žele niti dio te atmosfere obiteljske primiti na sebe. Mm-hmm. Da, s njima je naravno onaj dio koji s adolescentima uvijek, ne možete natjerati adolescenta da priča s vama. Važno je ponuditi razgovor, ponuditi objašnjenje i na neki način ostaviti otvorena vrata za razgovor i dopustiti adolescentu da dođe razgovarati u onom trenutku kada on se osjeća spremnim. S druge strane, ako se u obitelji stvarno događa nešto da je obitelj uzdrmana s krizom u smislu da se neko gubi posao ili ugrožen ili tako, onda je važno zapravo na neki način posjest članove obitelji i razgovarati s njima da im se iznesu informacije što će se događati, pa bili oni adolescenti ili ne. S adolescentima je prednost u toliko što oni mogu razumnije razumjeti razloge i ono što se događa i mogu na neki način i doprinijeti u svojoj obitelji, što im ipak stavlja nekakvu malo veću moć. Dakle, oni mogu doprinijeti i u smislu štednje i u smislu možda se nekih aktivnosti moraju promijeniti, neke aktivnosti koje su preskupe za obitelj ili na neki način početi sudjelovati u zarađivanjem nekog džeparca za neke svoje potrebe, što s druge strane pomogne posebno adolescentu da se nauči raspolagati s novcem što mu je važno i da se nauči da on isto koristan član svoje obitelji. Mnogi su mi osnovnoškolci i neki srednjoškolci rekli da se upravo ta kriza osjeća na njihovom džeparcu ili kod izlazaka zapravo nema više onog novca koji je bio prije nekoliko godina. Da. To je za očekivati, ali roditelji naravno idu štedjeti tamo gdje smatraju da mogu i da nije tako važno na neki način. Tu je zapravo bitno na neki način ne rezati djetetu troškove ako nema za tim potrebe, naravno. A s druge strane, ako za tim imate potrebe, djetetu jasno objasniti zbog čega je to potrebno i objasniti mu da je to način na koji on zapravo pomaže svojoj obitelji. Pobune djeteta u tom smislu, bilo posebno adolescenata, su očekivane, ali one nisu razlog da se to ne radi.
U današnjem savjetovalištu razgovaramo sa psihologinjom Tanjom Dejanović-Šagadin, jednom od psihologinja Centra za psihološku pomoć TES-a iz Zagreba, koji su nedavno u Matici Hrvatskoj odjelu za školstvo imali tribinu pod naslovom Utjecaj krize i financijske nesigurnosti na obitelj, djecu i mlade. Na koji način o tome možda razgovarati u školi? Vjerujem da ima mnogo djece koja su se zbog financijskih, da tako kažem, neprilika u obitelji možda i povukla, ne izlaze van. Koliko im nekakvi razgovori na satovima razrednika mogu pomoći? Satovi razrednika su naravno pravo mjesto za takve razgovore. Jer ono što uvijek važno je iskoristiti opet ovaj trenutak kad se pojave takve teme. One se obično pojave van nekog konteksta, znači u nekakvim drugim situacijama, na satovima jezika i tako, kad učenici postavljaju nekakva pitanja ili naprosto komentiraju neku situaciju. Onda je dobro zapravo napraviti, reći evo imat ćemo mi nekakav sat gdje ćemo moći malo više razgovarati o tome. I naravno da je ono što su dobre informacije za njih je uvijek onaj dio da oni nisu sami u tome, da su i drugi ljudi zakačeni na sličan način i da se nose s tim i negdje dati im što više prostora zapravo da oni iznesu svoje stavove, da iznesu svoje razmišljanja o tome svemu i naravno emocije. Jer to je onaj dio negdje gdje se često djeci i mladima pokušava ih se zaštititi naprosto na taj način da se šuti. I oni se onda isto osjećaju da o tome treba šutjeti i da ne trebaju razgovarati o svojim emocijama jer se oni onda s druge strane brinu za svoje roditelje i za starije i onda na neki način im pomažu tako da oni isto štite ne govoreći o tome svemu, a napeto se onda i kod jednih i kod drugih na taj način zapravo povećava. Kakva su iskustva u nekim drugim zemljama, na koji način se razgovaralo o tim temama? Jesu li rađena neka istraživanja na tu temu? Postoje neka istraživanja koja su rađena, imamo neke podatke za zemlje Europe, da se povećavaju problemi mladih vezano za krizu i da su ti problemi uglavnom, to povećanje problema zapravo nije vezano direktno za ovaj dio nedostatka novaca u obitelji ili od gubitka posla ili takvih stvari, nego prvenstveno za promjenu roditeljskog ponašanja prema djetetu ili mladoj osobi, u smislu da se roditelji više kažnjavaju, manje razgovaraju s djecom i skloniji su zapravo nekako, kako su opterećeni svojim brigama, ne voditi brigu o emocionalnom nekakvom odnosu s djetetom, nego više vodi brigu o fizičkim, o nekim stvarima, da se zbrine obitelj, nahrani i da se onako u tom smislu zbrine obitelj. Nema puno razgovora između roditelja i djece i onda su zapravo skloni djeca se osjećati usamljeno i napušteno u tome. U Mađarskoj recimo imaju oko 19% povećanje vršnjačkog nasilja. U Rumuniji imaju povećan broj djece koja odustaje od škole unazad par godina u srednjoj školi. U Britaniji su našli da najveći broj svađa u obitelji unazad nekoliko godina se vodi zbog financijskih problema u obitelji ili općenito zbog nekakvih financijskih razloga. A kod nas, ako netko od članova obitelji želi sa stručnom osobom, dakle psihologom, porazgovarati o takvim i sličnim temama, može nazvati broj TES-e, dakle Centra za psihološku pomoć, to je 01 4828 888 svakog radnog dana od 10 do 22 sata, a ja moje sugovornici Tanji Dejanović-Šagadin zahvaljujem na razgovoru. Hvala lijepo. Današnje savjetovalište pripremili su Luka Pavelić i Višnja Biti. Do slušanja.